šta reći, prva od dvije meč lopte. Na kraju zadnja dva kola Jadranske lige. S ovom utakmicom puno toga rješavamo, ulog je velik. Riječ je o jako dobroj ekipi, čija forma se vidi kako prvenstvo bliži kraju. Jednostavno, nerealno je mjesto s obzirom kako igraju ovo gdje se nalaze, znači na začelju tablice. Dobili su dosta sa promjenom trenera i dovođenjem novog playmakera Florenca. Jako su ubrzali igru, povećali napadačku agresivnost i jako dobro trče u leđa, što je njihovo najjače oružje, ali eto, mi imamo naša adute da se suprotstavimo toj igri i svedemo utakmicu na najbolji mogući način.